I'm the one that you should choose. I've been waiting on you. Sada ćete vidjeti moj sistem učenja i znači rozo su svi naslovi, dok su zeleno sve važne stvari ili činjenice koje moram naučiti. S tim da ja tu znam još i ubaciti žutu kao pod činjenice koje se trebaju naučiti, a to sam, evo imam čak i napred objašnjenja. Znači, evo, tu na početku, ne znam tu. Znači, ovdje su objašnjenja. Isto to napravim i ovdje, znači, ovo je knjiga, samo je iskopirana. Jer mislim je dao cijelu knjigu, će se strana ući sa sobom. I znači, jedino tada nisam imala rozu. Ja sam morala podlačiti, znači samo sam onda ovako stavljala naslove i podlačila sam sa žutom. Ako trebate više pomoći, više nekakvih načina motivacije za učenje, možete pogledati, to možete pogledati ovdje na ovom kanalu. Znači, to je ovaj kanal. Znači, Marija Vlahović, Velja crtoškolska misla. I uglavnom, to je učiteljica koja podučava druge kako učiti, na koji način učiti, kako bi bilo efikasnije. I evo ga, to je, sada ću vam pokazati kanal. To bi bilo to za ovaj video. Ja se nadam da ste poživjeli, te da se vidimo u nekom sljedećem. Ali tak, šaljem vam puno pusa i učite mi i budete dobri u školu, jer vjerujte mi na kraju će se sad trudi spaditi. Hvala vam na svakom share-u, follow-u, svemu, jednostavno toliko vas je da i ne stignem sve pogledam. Ali eto, podržite nas na Podrži Talenat i na mom profilu na kojoj postoje slikice. Hvala vam i vidimo se. Bok!